Bog, moje ime je Davor Nestić i doktorant sam u laboratoriju za staničnu biologiju i prijenos signala Zavoda za molekularnu biologiju. Ono čime se ja bavim je istraživanje adenovirusa, točnije načina na koji adenovirus inficira stanicu. U tu svrhu nalazimo se sada u laboratoriju koji ima sigurnosnu zaštitu 2 i upravo ovakvi uvjeti na institutu Ruđer Bošković omogućuju nam da se bavimo istraživanjem ovog tipa virusa. Da bi mogli uzgajati humane stanice u kulturi u laboratoriju, neophodna nam je upotreba inkubatora. Inkubator održava stalnu temperaturu na 37 stupnjeva koja odgovara temperaturi stanice čovjeka, te održava CO2, odnosno atmosferu i vlažnost onako kako je potrebna stanicama da bi mogle rasti. Stanice uzgajamo u plastičnim posudicama različitog formata, ovisno o potrebama različitog eksperimenta, i to u hranjivom tekućem mediju. Pritom stanice rastu tako da su zalijepljene za dno posudice u koje rastu. Drugi uređaj koji nam je neophodan je laminar i on nam omogućava sterilne uvjete rada. Sada ću vam pokazati kako izgleda priprema za jedan eksperiment, čiji cilj je vizualizirati virusnu česticu koja inficira stanicu čovjeka pomoću konfokalnog mikroskopa. U tu svrhu koristimo ovakvu jednu pločicu, plastičnu, u kojoj ćemo uzgajati stanice. Ona se sastoji od 24 bunarića, gdje pojedini bunarić će predstavljati pojedini uvjet u eksperimentu. U tu svrhu stanice je potrebno nasaditi na ovakva stakavca. Pojedino stakavce koje je sterilno umetnemo u određeni bunarić. Prije nasađivanja stanica na stakavca moramo jedan puta isprati. Stanice se trenutno nalaze u ovakvom hranjivom mediju, znači u suspenziji, u određenom broju. Prije nego što ih stavimo u pojedini bunarić, moramo ih homogenizirati pomoću vorteksa. I potom zadani volumen stanica stavimo u pojedini bunarić. I nakon toga stanice stavljamo u inkubator, gdje će se one zalijepiti i inkubirati sljedećih 48 sati. Da bi mogli dodati tako malene volumene virusa, koristimo mikropipete. Sad ću vam na primjeru pipetiranja vode pokazati koliko zapravo iznosi ti maleni volumen. Na primjer, ova kapljica je 100 mikrolitara vode. Sljedeća je 50 mikrolitara. Dvadeset mikrolitara, 5 mikrolitara i u konačnici 1 mikrolitar. I ono što je jako zapravo zanimljivo, s obzirom da su virusi toliko maleni, u jednoj kapljici, znači u jednom mikrolitru, nalazi se 1 milijarda adenovirusnih čestica. U ovom slučaju stanice ću inficirati s 24 mikrolitra adenovirusa.
kočicu ću sada vratiti u inkubator kako bi virusi uspješno mogli inficirati stanice. Pustit ćemo ih tamo sat vremena, a kasnije ćemo na konfokalnom mikroskopu vidjeti koliko je virusnih čestica uspjelo u tih sat vremena ući u stanice. Adenovirusna čestica ima promjer oko 100 nanometara, a građena je od kapside, to je omotač koji ima ikozaedralnu geometriju i građena je od proteina. Zatim, unutar nje nalazi se DNA koja nosi informaciju za sintezu proteina virusa, dok se proteinom vlakno virus veže na površinu stanice koju inficira. Da bi mogli vizualizirati infekciju adenovirusnom česticom, obilježavamo je fluorescentnom bojom. Ta boja veže se na proteine kapside virusa i telekonfokalnom mikroskopijom možemo pratiti kako protječe infekcija adenovirusnom česticom u stanicama. Osim zelene boje za obilježavanje virusa, koristit ćemo i crvenu boju, faloidin, koji će ofarbati jednu od komponenata staničnog citoskeleta, a to je aktin. Aktin daje oblik i čvrstoću stanici, baš kao što to daje kralježnica čovjeku. Druga boja koju ćemo koristiti naziva se DAPI i ona će u plavo ofarbati jezgru stanice. U zadnjem koraku pripreme uzorka, stakalca na kojima se nalaze stanice inficirane virusima, prebacujemo na predmetno stakalce. I takav preparat sad je spreman za mikroskopiranje. Nakon što sam namjestio parametre na mikroskopu, možemo početi snimati. Ono što sad vidimo jesu plavo obojene jezgre stanice. Na ovoj slici vidimo crveno obojeni stanični citoskelet, a ovdje će biti zeleni virusi koji su uspješno inficirali stanicu. Kao što možete vidjeti, u pojedinu stanicu ušlo je više virusa. Ovo ćemo sad još početi. Dakle, promjer recimo jedne jezgre stanica je oko 19 mikrometara. Promjer cijele stanice je oko 62 mikrometra, dok vidimo da zapravo ovdje koliko su virusi zapravo maleni. Ako zoomiramo sada ovu stanicu, možemo točno vidjeti koliko su virusi mali u odnosu na jednu stanicu, a također možemo ih i izbrojati i vidjeti koliko je virusa ušlo u pojedinu stanicu. Nadam se da vam je ovaj eksperiment bio zanimljiv i poučan, a ako želite znati više, javite se. Cut.